gostovanja Dinamo Varaždin u pravilu donose vrlo dobre i efikasne utakmice. Na ovaj podatak računalo je preko 6000 navijača koji su po velikoj kiši došli vidjeti vodeću momčad prvenstva. Domaćin je u susret ušao s dvije promjene. Najstrijelca Novinića i ozlijeđenog kapetana Šafarića zamijenili su Šimić i ispostavit će se tragičar Prahić. Gosti u navijenom sastavu, dakle bez bivših Varaždinaca u prvih 11. Jertec i pokrivač prigodu su čekali na klupi. No u igri je zato bilo varaždinsko zimsko pojačanje Borut Semler. Mladi Slovenac već u prvoj minuti šokirao goste. Čačić je ubacio iz kuta, Bukman krat odigrao glavom, a Semler na gol liniji zakucao mrežu. Ovo je ujedno i njegov prvi pogodak za varaždinski klub, Varkec vodi 1-0. Dinamo je prvi puta zaprijetio u 7. minuti slobodnog udarca nakon prekršaja na Eduardu. Davor Buglinec ovom prigodom nije opravdao status vrhunskog izvođača slobodnjaka. Bivši igrač Varteksa pokušao je 9 minuta kasnije, no njegov mlak udarac bez većih problema Kroki Mađarić. Poslije primjena pogotka Dinamo je dominirao terenu, danas bijela momčad stalno je napadala i pritiskala domaću obranu. Takva dominacija donijela je i šanse za gol. U samo jednoj minuti Eduardo je dva puta zaprijetio. Prvo je bio kratak glavom, a nakon toga puno bolji nogom. Domaći vratar najavio je jako dobru predstavu. Iskazati se morao već u 27. minuti nakon odličnih pokušaja Modrića i Eduarda. Varteksova obrana u ovim je trenucima propuštala na sve strane, no sve to nadoknadio je sjajni Mađarić. U 31. minuti nije bilo potrebe za njegovom intervencijom. Vukojević je nakon solo akcije uputio snažan, ali neprecizan udarac. Na drugoj strani slično je završio i Lučićev atraktivni pokušaj. Valja pohvaliti dodavača u prvom dijelu vrlo zapaženog Slovenca Semlera. 39. minuta donosi novi obračun Mađarić Eduardo. Ponovno bolji, ili ovoga puta točnije brži bio je domaći čuvar mreže. Sudac Bruno Marić s nekoliko odluka naljutio domaćine u prvom dijelu, no njihov bijes definitivno navukao u 44. minuti kada se nije oglasio nakon Mijanovićeva pada. Gosti su se mogli ljutiti na svog neudušnog vratara, a konačni sud u ovoj situaciji daće na široku Sokolovu. Sve u svemu vrlo dobrih 45 minuta. Uz lošem vremenu u teškom terenu, vjerujemo da su najzadovoljniji bili gledatelji na Varteksovom stadionu. Početak drugog dijela donio je jednu promjenu momčadi Dinamo. Umjesto neprimjetnog Ratka Tobića, u redovima Modrih debitirao je Josip Tadić. Igrač je na terenu dočekao još jači pljusak, a prvi udarac uputio Slovenac Semler, no bio je to lak prijem za Lončarića. Bez obzira na ovaj pokušaj, nastavio se pritisak gostiju. Prvi rezultat stigao je u 53. minuti svojevrsnom reprizom prvog pogotka. Ovoga puta, najspretniji nakon udarca iz kuta bio Davor Buglinec, koji smireno pogađa za izjednačenje 1-1. Buglinec od 10. pogodak u sezoni, rekli bi Varaždinci ko će kome, ako ne svoj svome. Na drugoj strani vrijedi zabilježiti udarac vrijednog Gordana Golika. I onda situacija koja odluči na susret. U 59. minuti sudac Bruno Marić pokazao je crveni karton stoperu domaćih Igoru Prahiću. Kao razlog isključenja, u zapisniku je navedeno udaranje i psovanje glavnog sudca utakmice. Ukoliko se ovo pokaže istinom, bit će to drugi put da je sudac Marić fizički napadnut na ovom stadionu. Podsjetimo da je zbog udaranja Marića višemjesečnu suspenziju dobio bivši trener Cibalije Ivica Matković. Nakon ovoga, Dinamo imao otvoren put do pobjede. Zlatko Dalić pokušao obranu jačati uvođenju Zorana Ivančića, ipak sve za domaće palo u vodu u 69. minuti. Krvnik Varteksa ponovno je bio Davor Buglinec. Sjajno je iskoristio Čolukin ubacivanje i glavom pogodio za 2-1. Njegov 11. pogodak u sezoni, Mađarić je napravio sve, no nije mogao spriječiti gostiju gostiju. Osim Semlera, u redovima Varteksa pohvale zaslužuje vrijedni Gordan Golik. Njegov novi pokušaj u 71. dobro je istegao Lončarića i otišao pored vratnice. Za bolji dojam Dinama sigurno nedostaje uobičajeni učinak Eduarda. Hrvatski reprezentativni napadač i u 76. je bio u sjajnoj poziciji, no od svega samog novi promašaj. Kada već pogodak neće Eduarda, prvi jenac u dresu Dinama upisao Josip Tadić. Ponovno je za Varteks koban bio udarac iz kuta, a nekadašnji je veliko osječko nadi člana Potekara iz Leverkusena, samo 32 minute u igri bile su dovoljne da se upiše u listu strijelaca. Dinamo je mirno susret priveo kraju, vrijedi izdvojiti tek novi promašaj Eduarda kao i prvih 5 minuta Darija Jerteca u dresu Dinama.
Zagrebčani su tako upisali treću pobjedu nastavku prvenstva, a Varteksu su ostale samo pohvale za dobar otpor gostima.